Interpretacijski centar ribarske i pomorske baštine Ekomuzeja Mošćenička Draga, kuća od mora, smješten je na samoj rivi, u prostoru od 50 četvornih metara, gdje prikazuje maritimnu baštinu tog kraja, i to kroz aspekte ribarstva, pomorstva i tradicionalne brodogradnje. Tako da smo silne teme zapravo na neki način prikazali, što nije bilo baš lako jer je prostor relativno mali. Međutim, jedan dio smo stavili, jedan, rekao bih, klasični postav s artefaktima koji su zaista vrijedni, neki su stari 130 godina, ali je veliki dio i multimedije gdje se edukativno može se zaista jako puno toga vidjeti. Mislim da će ljudi biti zadovoljni jer će jedan dio vidjeti onoga što je pravo, dakle dotaknut mreže. U prizemlju kuće nalazi se postav o ribarstvu gdje se mogu vidjeti i razni ribolovni alati i rasvjetna tijela koje se koriste u ribolovu. Prikazuju se postupci soljenja ribe, kao i krpanja mreže, a jedan dio postava posvećen je ženama i ribarstvu. Postav na katu prikazuje radionicu s alatima, maketama i nacrtima, te tako svjedoči o tradicijskoj brodogradnji Mošćeničkog kraja. Kako idemo na gornji kat prikazani su dijelovi pomorske brodograditeljske baštine, znači općine Mošćenička Draga, a na ovim dijelovima multimedijskoj prezentacije su istaknuti recimo u detalje neki dijelovi koji govore o određenim pomorcima koji su plovili i na jedrenjacima i parobrodima, znači dijelovi brodskih dnevnika, tekstovi koji su vezani za pojedine pomorce koji su plovili znači u prvoj polovici 20. stoljeća i još ranije, i razne tipove mreža koje su se koristili u ribarstvu, znači ove općine, i sve to na kraju se uklopilo u jednu jedinstvenu cjelinu koja je, obradivši ove tri teme, rezultirala na kraju ovim prekrasnim centrom. Eksponati su najvećim dijelom posuđeni, znači kao što je istaknuo profesor Mohović, od stanovnika same općine. Dio građe je također iz našeg fundusa Pomorskog i povijesnog muzeja, ali najvećim dijelom je građa sama sakupljenja unutar općine Mošćenička Draga. Evo, iz kojeg razdoblja, koliko je stara? Pa stara je u prosjeku nekih 50 do 120 godina, u tom rasponu najviše. Autorica koncepta je kustosica Pomorskog i povijesnog muzeja Hrvatskog Primorja Ivana Šarić-Žic. Ona je dala jedan dosta velik obol razvitku ovoga interpretacijskog centra. Mi smo kao koautori, znači mi djelatnici Pomorskog i povijesnog muzeja, bili uključeni u svaki na svoj način, znači poseban dio ribarstvo, brodogradnja i pomorstvo u obradi različitih tema, i u suradnji sa profesorom Mohovićem smo zaokružili, nadam se uspješno, tu cjelinu. S tim da bi naglasio da je interpretacijski centar ipak temeljni dio, znači samog razvitka i baštine ove općine Mošćenička Draga je ribarska baština. Ribarstvo se tu spominje već u pisanim zapisima, ne baš direktno, ali indirektno. Imamo tih mošćeničkih statuta koji su napravljeni početkom zapravo 15. stoljeća, već imamo prve zapise. Međutim, to ribarstvo je tada bilo relativno malo. Ono jače ribarstvo se kod nas javlja zapravo na neki način između dva rata, a posebno nakon Drugog svjetskog rata. Međutim, to su bile neke manje kompanije sa manjim brodovima, tim takozvanim trataricama, neke veće gajete, leuti su to bili i tako. Da bi zapravo nakon rata počelo se to jače, sve skupa rast, da bi 70. godina se prvi put nabavljali veći brodovi, baš brodovi, u privatnom vlasništvu. Tako da smo negdje mi sa flotom krajem između 80. i 90. godina po pojedinim mjestima bili jedna od jačih flota na Jadranu, ova naša. Pa i dan danas je jaka, naravno ti brodovi više ne mogu biti u Mošćeničkoj Dragi, nego su vezani u Rijeci, u Plominu ili negdje drugdje, ali to su naši ljudi koji su vlasnici tih brodova i koji sa tim brodovima rade. Tako da je ta tradicija zaista prepoznatljiva. Kuću od mora prošlog su tjedna svečano otvorili primorsko-goranski župan Zlatko Komadina i općinski načelnik Ratko Salamon, no najveće zasluge u realizaciji ovog projekta ipak pripadaju katedri Čakavskog sabora općine Mošćenička Draga, koja više od desetljeća istražuje baštinu svoga kraja.
A naime, mi smo u Mošćeničkoj Dragi 2003. godine osnovali katedru Čakavskog sabora općine Mošćenička Draga za naše malo mjesto gdje nemamo mi nekakvih posebnih institucija, to je na neki način bila institucija, ne, koja se bavila kulturom i tako dalje. Već 2004. smo osnovali radnu grupu za proučavanje pomorstva i ribarstva. I tada smo zapravo već počeli kopati po tim starim materijalima. Svake godine smo organizirali neku izložbu, predavanje, napisali neki članak, katalog izložbe izdali. U Mošćenicama smo radili te manifestacije za Andrejnu koje su bile posvećene u čast pomorcima i ribarima. I zapravo smo tada počeli otkrivati da tog materijala ima jako puno. 2008. smo dali recimo prvu ideju sramežljivo, da bimo nešto trebali u tom smislu napraviti, da bi 2010. općina ovaj prostor gdje je to sad namijenila za to i preuredila ga uz pomoć županije, ali jednostavno novaca nije bilo za završiti. Tako da je to bila samo galerija gdje su bile povremeno pomorske izložbe, pomorske tematike, ali i sve druge, umjetničke i tako dalje. I sad smo od 2015. je došao taj projekt Mala barka gdje se je dobio taj novac za to napraviti. Evo, sad smo napravili taj centar, taj postav, kuća od mora. Ja bih rekao da je to kao jedan nedosanjani san se ipak ostvario, jer nam je u vrijeme kad smo zamišljali ovu lokaciju kao integracijski centar, a to je bilo 2010. gotovo je gledano nestvarno da ćemo uspjeti. Kuća od mora financirana je sredstvima Primorsko-goranske županije i europskog projekta Mala barka. Primorsko-goranska županija nastoji svoju tradiciju implementirati u svakodnevicu života i turističke ponude i zaštite kulturno-povijesne baštine. Izabrali smo općinu Mošćenička Draga jer ovdje je tradicija i pomorstva i ribarstva i brodogradnje, male brodogradnje. Prepuna je tradicije od našeg kamenog grada Mošćenica do štovanja praslavenskih bogova i predkršćanskog razdoblja Peruna. Tako da nastavljamo s ovim projektom Mala barka, širimo se i na Krk i na Lošinj, imamo što pokazati. S pričama iz ribarske i pomorske tradicije Mošćeničke Drage posjetitelji se mogu upoznati i izvan kuće od mora na rivi gdje je postavljeno 16 informativnih ploča.